Poštovani gledatelji televizije Zapad, srdačan pozdrav u još jednoj emisiji Nedeljna poruka vjernicima. Danas slavimo šestu vazmenu nedelju, pa poslušajmo današnje evanđelje. Čitanje Svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati, i ja ću moliti Oca, i On će vam dati drugoga branitelja da bude s vama zauvijek. Duha istine, kojega svijet ne može primiti, jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete jer kod vas ostaje i u vama je. Neću vas ostaviti kao siročad. Doći ću k vama. Još malo i svijet me više neće vidjeti, no vi ćete me vidjeti, jer ja živim i vi ćete živjeti. U onaj ćete dan spoznati da sam ja u Ocu svom i vi u meni i ja u vama. Tko ima moje zapovjedi i čuva ih, taj me ljubi. A tko mene ljubi, njega će ljubiti Otac moj i ja ću ljubiti njega i njemu se očitovati. Draga braćo i sestre u Kristu, u današnjem evanđelju Isus nas po prvi puta otvoreno poziva na ljubav prema njemu samome. Ta se ljubav očituje kroz obdržavanje njegovih zapovjedi, a osobita zapovjed dana od Isusa je: ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Budući da je Isusova ljubav išla do krajnjih granica sebedarja i služenja, tako se i naša ljubav prema bližnjemu, a samim time i naša ljubav prema Isusu, treba očitovati kroz sebedarje i služenje. Drugim riječima, ljubiti Isusa znači služiti čovjeku. Tko tako ljubi, taj će primiti dar za koji Isus moli, a to je Duh Sveti kojeg naziva braniteljem. On nastavlja Isusovu pastirsku službu te vodi crkvu prema Kraljevstvu Božjem. To je Duh istine koji Kristove vjernike vodi pravim putem kroz ispravnu sliku o Bogu koju Duh otvara očima naše duše. A ta slika govori nam da je Bog ljubav koja se velikodušno stavlja u službu drugima. Isus kaže kako svijet ne može primiti tog duha jer su principi svijeta moć i vlast, a ne služenje. Ovo je i nama dobar ispit savjesti da se zapitamo koji nas to duh i kojim putem vodi. Isus najavljuje svoj odlazak, ali navješćuje svoju prisutnost koja će po Duhu Svetom biti još intimnija. Iako izmiče fizičkim očima, ljudima vjere Isus je prisutan. Svijet ga ne vidi jer ne čini njegova djela, a tko živi u skladu s Kristovom riječju, čini ga prisutnim. Svi mi pojedinačno i zajedno pozvani smo Boga donositi ovome svijetu. Naša hrana i naše poslanje treba biti služenje Bogu kroz služenje čovjeku. Tada izvršavamo Isusovu zapovjed i pokazujemo da ga doista ljubimo. Nerijetko se kršćanstvo od pripadnika drugih religija nazivalo religijom ljubavi. Zašto se to danas toliko ne koristi, možemo se zapitati počevši od samih sebe i vlastitog odnosa prema drugima. Ljubav je glavni pokretač svega. Ona je Boga potaknula da od ničega stvori sve, da nas ljude stvori na svoju sliku i priliku kao vrhunac svega stvorenoga, da nas spasi, da bude s nama, da nas učini nebesnicima. Neka i nama glavni pokretač bude ljubav, kako bismo u otvorenosti Duhu Svetome i poslušnosti zapovjedima Sina Božjega bili istinski i prepoznatljivi sinovi i kćeri Oca Nebeskoga. Neka se to doista na svakome od nas i ispuni. Srdačan pozdrav i Božji blagoslov. Hvaljen Isus i Marija.